Od danas do kraja oktobra granični prijelaz Hadžin Potok Bogovolja otvoren je za međunarodni putnički saobraćaj. Ovo je prekategorizacija sa graničnog prijelaza za pogranični probe gdje se granica mogla preći samo sa pograničnim propusnicama. Sad prelazimo na međunarodni promet za međunarodni granični prijelaz za putnički promet gdje će se državna granica moći preći sa putnom ispravom, to jest pasošom, znači svaki građanin. Posebnu korist imat će stanovništvo u ovom dijelu BiH, ali i susjednoj Hrvatskoj, kako zbog činjenice da sa obje strane granice imaju poljoprivredna imanja, šumu do koji su putovali do stotinja kilometara, tako i zbog česti prelazaka granice prilikom dolaska kući iz zapadnoevropskih zemalja. Biće jedna velika korist. Ja se nadam da ostaje tako to duže, a ne samo na kratko vrijeme, jer je koliko je god za nas ovdje važno, još je više važno za našu općinu koja će dobiti neki prihod. Meni je drago da konačno ovi ljudi mogu da prelaze sasvim normalno državnu granicu kao svagdje u svijetu. S tim, ovdje sam i ja dolazio svaki put kad je trebalo, međutim, kako ovo nije bilo otvoreno kako treba, išao sam okolo na međunarodni granični prelaz Maljevac da vidim ove svoje prijatelje. Ovim je znatno skraćen put prema Dalmaciji, Zagrebu, Sloveniji, ali i ostalim evropskim zemljama, jer primjerice do takozvane Ličke magistrale je 16 kilometara. U tom pravcu pokrenute su aktivnosti već da dobije stalni status međunarodnog putničkog saobraćaja i to iz lokalnih zajednica s obje strane granice. Svakako da postoji interesovanje susjednih općina sa hrvatske strane. I zajednički treba raditi i sa, znači, lokalnim zajednicama sa hrvatske strane iz BiH i samo tako možemo. Mi ćemo iskoristiti svoje ustavno pravo da prema institucijama koje su nadležne za otvaranje graničnih prelaza između država, to je prije svega vijeće ministara i komisija koja je imenovana, onaj uputimo dopise, već smo uputili dva dopisa, ali ćemo i u onom tehničkom smislu, pošto procjenjujemo da će ovaj granični prelaz ostati, onaj popraviti ovu dionicu puta koja itekako onaj treba doprinijeti kvaliteti prohodnosti kroz ovaj mali granični prelaz. Prekategorizacija ovog graničnog prijelaza na koju se čeka od 2013. godine popravit će, kako kažu stanovnici s obje strane, i međukomšijske odnose i obilaske koji su ranije bili normalna pojava, jer su im kuće na stotinjak metara udaljene, a morali su donje okolo i znatno duže.